Naši u Bundesligi. Prvo kolo 59. sezone Bundeslige je iza nas. Josip Stanišić je briljirao u dresu Bayerna. Zadovoljstvo pruženom igrom nije krio ni Bayernov trener Nagelsmann, koji je izjavio: "Sa Stanijem sam veoma zadovoljan. Izuzetno dobro je odradio svoj posao i dobro se uključio u napad. Kao i na pripremama, pokazao je koliko je pouzdan igrač." Stanišić će novu šansu za dokazivanje dobiti već u utorak u Superkupu, kada se Bayern sastaje sa Borussijom iz Dortmunda. U najavi 59. sezone Bundeslige sam nedavno rekao da je Stevan Jovetić pojačanje Herte iz Berlina i da je on statistički gledano najkreativniji napadač u Evropi. Taj epitet je opravdao i u susretu protiv Kelna, kada je Hertu doveo u vodstvo. Međutim, Keln, u kojem su Sava Arangel Čestić i Dejan Ljubičić, na kraju ipak slavio pobjedu od 3:1. Jovetić je inače još u decembru 2006. godine kao 17-godišnjak bio na meti FC Kölna, međutim Köln tada 17-godišnjeg Jovetića iz Partizana nije mogao dovesti kao pojačanje, jer statut DFB-a ne dozvoljava transfer maloljetnika iz zemalja koji nisu članice Evropske unije. Andrej Kramarić je i bez postignutog gola igrač susreta u Augsburgu. Kramarić je sudjelovao u sva 4 postignuta gola. Evo i reakcija. Jakob Brun Larsen, koji je doveo Hoffenheim u vođstvo, kaže da je sa Kramarićem super igrati. Sargis Adamjan, koji je također postigao gol, kaže da je Kramarić odlično odigrao utakmicu i da je igra s njim zadovoljstvo i da je želeo da i on postigne gol. Iako je imao nekoliko šansi, Kramarić u susretu protiv Augsburga, koji je završen 4:0 za goste, nije postigao gol. Kapiten Augsburga kaže da je Kramarić izuzetno dobar igrač, ne samo, kako kaže, protiv nas, nego često i protiv izuzetno jakih ekipa. Wolfsburg je slavio na domaćem terenu u susretu protiv Bohuma, u kojem je Erhan Mašović, Elvis Reksvečaj i Miloš Pantović. Wolfsburg bi uskoro, kako piše gazeta Dela Sport, mogao ostati bez hrvatskog reprezentativca Josipa Vrekala, koji je susret protiv Bohuma gledao sa tribina. Ovaj list inače piše da je Wolfsburgov sportski direktor Marcel Schaefer dao zeleno svjetlo za Brekalov prelazak u Lazio. Inače, Brekalo je u dresu Wolfsburga odigrao 121 utakmicu i postigao 38 golova. Nova sezona Bundeslige je počela sa navijačima na tribinama, do duše u znatno manjem broju zbog higijensko-epidemioloških mjera. David Forholt, kolega iz sportske redakcije Deutsche Welle, u svom komentaru piše da su se sa navijačima na stadione vratile i emocije. Fudbal ne liječi bolesti, ne smanjuje rizik od infekcije, naprotiv, mogao bi čak izazvati infekcije i ne pomaže ljudima u ličnim ili ekonomskim krizama, barem ne direktno. Ali onako kako je bilo proteklog vikenda, možda bi moglo biti mala pomoć u rješavanju svih ovih problema. Međutim, zbog pandemije bi se sve moglo gledati potpuno drugačije. Korona me također naučila da uvijek budem svjestan relativnosti. Ne radi se o argumentima za ili protiv navijača na stadionima, rasprava o 2G i 3G ili drugim temama koje će također postati važne u nogometnom kontekstu u narednim mjesecima i pružiti eksplozivne elemente, već radije o osjećaju. Osjećaju koji su proteklog vikenda Bundesliga i njeni fanovi neočekivano vratili meni i hiljadama drugih ljudi sa njihovom karizmom. Zato dopuštam sebi da trenutno uživam u svemu potpuno bezbrižno. A kako ste vi uživali u prvom kolu 59. sezone Bundeslige? Javite nam se. A Bundesliga se oprašta od fudbalske legende Gerd Müller, koji je primjer mnogim fudbalerima, je preminuo u 75. godini života. Müllerovi prijatelji kažu da je bio dobar sportista, prijatelj i osoba skromnog karaktera. Bivši nemački selektor Joachim Löw kaže da je to možda bio najbolji napadač kojeg je Nemačka ikada imala. Tadašnji trener Bayerna Zlatko Čajkovski na početku nije bio oduševljen Müllerom. Međutim, ubrzo je njegov kvalitet došao do izražaja. Na svjetskom prvenstvu u Meksiku 1970. u dresu nemačke reprezentacije postigao je 10 golova i proglašen najboljim strelcem. Iste godine proglašen je evropskim fudbalerom godine. Najbolji strelac bio je i na evropskom prvenstvu 1972. Najzaslužniji je što je Nemačka te godine prvi put postala evropski prvak. Najvažniji gol je, kako kaže, postigao 7. jula 1974. na olimpijskom stadionu u Minhenu. Tada je Nemačka sa Millerovim golom osvojila drugu titulu svetskog prvaka, 20 godina nakon čuda iz Berna. Nakon što je okončao karijeru, Miller se odao alkoholu. Njegov prijatelj Uli Hoeneß mu je priskočio u pomoć i nagovorio ga na odvikavanje od alkohola. Stanje u kojem sam se nalazio prvih nekoliko dana odvikavanja ne želim ni svom najvećem neprijatelju. Bio sam vezan za krevet i veze sam u jednom trenutku pokidao. Bio je to pakao. Kasnije je ispričao legendarni Miller. 1992. godine mu je Hoeneß dao mesto trenera Bayernovog amaterskog tima. FC Bayern je 2015. godine saopštio da je Miller zbog Alzhajmerove bolesti smešten u starački dom. Gerd Müller je u Bayernovom dresu odigrao 607 utakmica i postigao 365 golova, što u Bundesligi još niko nije postigao. U dresu njemačke reprezentacije je odigrao 62 utakmice i postigao 68 golova. Inače, prošle sezone je Robert Lewandowski sa jednim golom više oborio Müllerov rekord. Ovom informacijom i završavamo ovo izdanje emisije Naši u Bundesligi. Ja vas pozivam da budete uz sadržaje Deutsche Wellea, ali i da narednog ponedjeljka budete zajedno s nama. A do tada pišite nam, javljajte nam se i iznesite svoje mišljenje o narednom kolu Bundeslige, o vašem omiljenom timu, ali i omiljenom igraču. Hvala vam lijepo i lijep pozdrav iz Bona.